Isso se não estou a ser de aspirar. Izađite te va. Vi niste izadli vi, nego su ovo vaši naši izađe. Poštovani gosti, poštovane dame i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo srdečno vas poželja Hrvata izvan Republike Hrvatske i u Republici Srbiji. Znači, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije po prvi puta pokrenulo program prekogranične suradnje između Republike Hrvatske i Republike Srbije s iznosom financiranja od 2 milijuna kuna. Cilj je, pretpostavljam, bio, bar ga ja tako doživljavam, kada se nekog prostora narod, kako bi rekli, ode, odu ljudi, zatim odu institucije, zatim oslabe škole, crkva, društva, sportski klubovi itd. Evo, ovo je jedan od načina kako bi vratili nešto što smo možda potencijalno izgubili, kako bi učvrstili ono što imamo. I drago mi je da su ovdje svi čelni ljudi Hrvatske zajednice koja živi i djeluje na području Republike Srbije. Ono što je obaveza i dužnost svake županije, svake općine, svakog grada, naravno i Vlade Republike Hrvatske, je voditi sa svoje razine na svoj način brigu o Hrvatima, ne samo u Vojvodini, u Srbiji, nego naravno i u Mađarskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Crnoj Gori. Temeljem tih ideja, tog smjera smo i nedavno svi zajedno se našli, to jest nedavno, rekao bih, prekjučer u Topolju kod nas u Baranji, gdje smo se svi zajedno bili skupili, razgovarali o budućnosti, kako i na koji način unaprijediti odnose i unaprijediti suradnju, a i unaprijediti kvalitetu života i funkcioniranje opstojnosti Hrvata u Vojvodini, Crnoj Gori, Mađarskoj i Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda. Da je Vlada Republika Hrvatska na inicijativu ministrice Tramišak otvorila novu liniju za financiranje podrške i potreba u okviru mehanizama prekogranične suradnje. Zajedno kročimo tom istrasiranom cestom i to se možda ponajbolje vidi po projektima koji, rekao bih, danas zajedno ostvarujemo. Posebno mislim na projekat Hrvatske kuće, za koji je ove godine izdvojeno preko 4 milijuna kuna i za koji čvrsto vjerujem da ćemo svi zajedno otvoriti u 2023. godini. Hrvatska kuća koja treba biti sjedište Hrvata Republike Srbije, sjedište svih onih koji vole hrvatsku kulturu, koji drže do hrvatske kulture, dakle svih onih koji su prijatelji hrvatske zajednice. Fondom razvoja i fondom Europske unije u komunikaciji sa našim i vašim partnerima iz Republike Srbije u proteklih godinu dana pokrenulo je upravo ovaj pilot program prekogranične suradnje za jačanje odnosa položaja Hrvata u Srbiji. I naravno, prvenstveno za vaše povezivanje sa vašim prijateljima, partnerima, jedinicama lokalne samouprave, institucijama, vjerskim zajednicama u Republici Hrvatskoj. No da bi naše politike koje provodimo na nacionalnoj razini od strane Vlade Republike Hrvatske i svih ministarstava bile uspješne, potrebno je imati upravo vas koji ste zainteresirani, koji želite provoditi projekte, koji želite surađivati i koji vrijedno radite na tome.